Pozdrav, ja sam Robert. Ako ste uzeli VIP TV uslugu i uspješno spojili modem, možemo zajedno proći upute za spajanje digitalnog prijemnika. Upute za spajanje možete pronaći u kutiji. Digitalni TV prijemnik i modem spojite mrežnim kabelom, tako da kabel spojite na bilo koji žuti ulaz na modemu i LAN ulaz na digitalnom prijemniku. Za spajanje digitalnog prijemnika i TV uređaja koristite HDMI kabel. Uključite jedan kraj kabela u HDMI priključak na digitalnom prijemniku, a drugi kraj u HDMI ulaz na TV uređaju. Ako je vaš TV uređaj starijeg modela pa nema HDMI ulaz, digitalni prijemnik treba spojiti s TV uređajem uz pomoć CVBS SCART kabela. Spojite digitalni prijemnik u struju spajajući strujni kabel u strujni ulaz i utučnicu u zidu. Svakako provjerite svijetli li lampica DSL na modemu prije nego što uključite digitalni TV prijemnik u struju. Uključite TV uređaj i tipkom Input Source na daljinskom upravljaču odaberite ulaz HDMI AV u koji ste spojili digitalni prijemnik. Točan naziv tipke ovisi o modelu i proizvođaču TV uređaja, a u nekim slučajevima tipka je označena simbolom. Nakon odabira ulaza pokrenut će se inicijalni postupak aktivacije digitalnog prijemnika. Napredak ćete pratiti vizualno na zaslonu TV ekrana. Proces prvog pokretanja digitalnog prijemnika može potrajati do 10 minuta. Važno! Za to vrijeme nemojte isključivati digitalni prijemnik iz struje, niti ga pokušavajte na neki drugi način ugasiti jer ga to može oštetiti. Nakon aktivacije digitalnog prijemnika pratite upute za podešavanje postavki i za upravljanje koristite dobiveni daljinski upravljač. Postavite željeni jezik sučelja i odaberite dalje. Ako ste spojili digitalni prijemnik HDMI kabelom, odaberite 720p. Rezoluciju 1080 odaberite samo ako vaš TV uređaj podržava tu opciju. Odaberite jezik podnaslova i audio zapisa te zatim odaberite dalje. Nakon ovog koraka imate mogućnost promijeniti PIN koji ste dobili u pismu dobrodošlice i odabrati svoj. Možete i nastaviti bez promjene PIN-a odabirom opcije dalje. Ako u vašem kućanstvu ima djece, postavite željenu razinu roditeljske zaštite te potvrdite odabirom opcije dalje. Nakon odabira svih postavki pričekajte da se postavke spreme. Digitalni prijemnik će se pokrenuti i nakon nekoliko sekundi pojavit će se TV programi. Ukoliko na zaslonu televizora nema slike, provjerite svijetli li indikator napajanja na digitalnom prijemniku i televizoru. Provjerite je li video kabel HDMI ili CVBS SCART ispravno uključen. Provjerite je li odabran pravi video ulaz na televizoru. Ukoliko nema zvuka ili je pretih, provjerite priključke i jačinu zvuka uz pomoć daljinskog upravljača i televizora i digitalnog prijemnika. Provjerite i podržava li vaš televizor zvuk na odabranom HDMI sučelju. Ako naiđete na još neke prepreke, pogledajte video često postavljena pitanja.